Vi ste putem evo i medija i mog javnog obraćanja mogli već saznati da sam ja definitivno istupio iz HDZ-a Bosne i Hercegovine. Ključni razlozi su upravo evo, nerad, nekompetencija, nebriga za mlade, mlade obitelji, ostanak ljudi na ovim prostorima. Na takav način evo, ponašanja i rada, naravno, nisam mogao gledati. Ovo je radikalan čin istupa iz HDZ-a. Na ovakav način evo, tražimo da se napravi jedan zaokret u politici Hrvata na prostoru Brčkog Distrikta, a i cijele Bosne i Hercegovine, gdje ćemo voditi jednu politiku ostanka mladih obitelji na ovim prostorima, gdje ćemo zagovarati politiku obnove i povratka raseljenog našeg stanovništva, gdje ćemo voditi politiku razvitka gospodarstva i ulaganja, dovođenja investicija na ove prostore i da nećemo dozvoliti da evo, prostor Brčkog Distrikta Bosne i Hercegovine bude prostor na kojem ostaju samo stari, a gdje nam evo, mladi autobusima odlaze svakodnevno sa ovih prostora. Mi želimo da evo, zaokrenemo neka događanja i nešto što se posebno zadnjih evo, dvije godine dešava na prostoru Brčkog distrikta, gdje nam je evo, preko 3600 mladih ljudi otišlo, a gdje se posebno predstavnici koji su evo, bili na vlasti iz reda hrvatskog naroda ne postupa, ne čini, ne pravi se kvalitetne politike. Evo, to su razlozi mog istupa. Na ovaj način dolazi do prekompozicije, odnosno mi predlažemo prekompoziciju unutar predstavnika u vlasti hrvatskog naroda, gdje ćemo evo i sa druga dva zastupnika, čiju potporu imamo u ovoj priči, tražiti da se izvrši zamjena političkih pozicija u vlasti. Ja pozivam evo, i ovim putem sve prijatelje koji dobro razmišljaju, koji imaju pozitivne stavove, da nas podrže. Vjerujte, na prostoru Brčkog distrikta ima mjesta za sve Hrvate koji su, evo, posebno oni koji su dobronamjerni, mora se cijeniti kompetencija, ne može se više dozvoliti da neka mlada osoba, visoko obrazovana, ne može dobiti posao na prostoru Brčkog distrikta iz razloga što evo, možda njegovi roditelji ili netko nije u stranci ili da se takvi kriteriji provlače. Jednako tako ne može se nikad više dozvoliti, kao što nam se desilo evo, u ovoj godini, da program obnove i povratka koji se realizira na prostoru Brčkog distrikta u mandatu kada to evo, vodi ministar iz reda HDZ-a, da se to ne realizira. Dakle, mi smo imali oko 700 osoba koji su se prijavile po javnom pozivu za obnovu i povratak. Nije se učinilo da se taj program realizira, ta sredstva su propala. Programi koji se tiču evo, i drugih odjela koji su u ranijem periodu bili zastupljeni, evo, upravo predstavnici ove politike nisu dobro vođeni, ne može se desiti da se programi samozapošljavanja nose po kafanama i da se tamo, evo, seoske nekve, pa ne znam kako bih nazvao, osobe zaokružuju ko može dobiti program pomoći, ko ne može, da se evo, na takvim kriterijima zastupa politika. To nije politika čija mogu biti dio, zato evo, iz tog razloga napuštam HDZ i evo, krećemo sa aktivacijom, sa radom HDZ-a 1990. na prostoru Brčkog distrikta, gdje imamo namjeru upravo evo, da kompetentne mlade ljude kandidiramo. Evo, vidite evo, i ljude koji su evo, na ovoj tiskovnoj konferenciji tu s nama. Sve su to ljudi koji žele u dobroj vjeri promijeniti trenutnu političku situaciju na prostoru Brčkog distrikta u korist i za korist naroda. Narod je, dakle, na prvom mjestu. Naši ljudi koji treba evo, ovdje da žive, ovdje da prežive, ne mogu interesi pojedinaca nikad se staviti ispred naroda, a to smo imali u ranijem periodu. Evo, toliko, hvala vam. Ja vjerujem i očekujem, a imali smo i kontakte i sa predstavnicima institucija, evo i to su mediji ispratili, dakle i sa gradonačelnikom i sa predsjednikom skupštine,
i sa evo, predstavnicima drugih političkih stranaka iz reda druga dva konstitutivna naroda, gdje očekujemo da će oni prihvatiti jednu realnost, kao što naravno naše opredjeljenje da svaka od ova druga dva naroda može predstavljati samo njihova legitimna većina, tako očekujemo da će se oni ponašati, evo i kada su predstavnici Hrvata u pitanju, dakle sa evo, ova tri zastupnika, to je legitimna većina Hrvata koja bi trebala naravno da donosi ključne odluke. Ja vjerujem da ćemo mi evo, na vrijeme, imamo tu ovih 60 dana, dakle do usvajanja proračuna, vjerujem da ćemo sve te ajde, razlike i sve te proceduralne zahtjeve ispuniti, kako ćemo nesmetano donijeti proračun, dakle, do konca trećeg mjeseca, gdje ste, evo, dobro spomenuli, dakle, odluku o prijavnom financiranju može vrijediti samo tri mjeseca, nakon toga je nužno da se donosi proračun. Naša je želja, evo, i vjera da ćemo, evo, za ovo vremena imamo sasvim dovoljno prostora da se sve to okonča na zadovoljstvo naših građana. Pa mi vjerujemo da će se ovo okončati na najbolji način. Dakle, spomenuo sam da smo imali kontakte, razgovore sa predstavnicima oba dva naroda, da oni su evo, tako iskazali razumijevanje da je njima, naravno, prihvatljivo da se radi samo sa legitimnim predstavnicima hrvatskog naroda. Hvala. Hvala.